Vama, dragi vjernici, koji sve više olako povjerujete lažnim prorocima, želim da vam Uskrs otvori oči i prepoznate Isusa na vašem životnom hodu. Želim da provjerujete Isusu, čija je riječ, život, vatra ljubavi, svjetlo i radost. Iste Isusove prisutnosti, neka se vaš hod okrijepi, te se oduševljenjem, s nadom, suočavate sa svim životnim križevima. Neka nas tako krijepi njegova prisutnost, da nas ne preplaše nikakve ovozemaljske stvarnosti. Ovim svijetom ne upravlja ni Europska unija, niti Amerika, ni Rusija, niti koja ovozemaljska sila. Bog je onaj koji upravlja ovim svijetom i našim životom. Prvi dar uskrslog gospodina preplašenim učenicima bio je uokviren riječima mir vama. Taj mir uskrslog Krista želim vašim dušama, vašim obiteljima. Taj mir želim našem narodu u ovoj napaćenoj zemlji koju razapinju nepravda i sebični interesi. Da u njoj živimo u jednakopravnosti s drugima i drugačijima. Taj Kristov mir želim cijelom svijetu. Vidimo kako sebični interesi manipuliraju s malim ljudima u korist velikih interesa. Oni nisu uopće dobro, nego proizvode tolike nepravde, krvoprolića, izbjegličke kolone. Posebni dar uskrsnog Krista jest oproštenje grijeha. Želim da svatko osobno doživi oslobođenje svih grijeha, te u mirnoj savjesti sijemo radost zajedničkog života, čuvajući dostojanstvo čovjeka. U tom duhu želim sretan i blagoslovljen Uskrs. Neka uskrsne radosna vjera u vašim dušama, neka uskrsne sloga i mir među ljudima, neka zavlada ljubav koja zrači svjetlom uskrsnog jutra. Marija Majka neka vas prati u tom hodu, kroz svagdašnicu s Isusom i s našim bližnjima, s kojima smo suputnici na ovom svijetu. Sretan Uskrs želim ponoredu vama, katolici, za koje sam i postavljen biti pastirom. Vama pravoslavni, koji isti dan isto tajstvo slavite. Ali želim i sretnu Pasku jevrejskom, židovskom narodu koji ovih dana slavi Pasku. U želju da bude sretan Uskrs, sve vas srdačno pozdravljam i na sve zazivam obilje Božjih blagoslova. Paljen Isus i Marija.